Turskoj, koji će biti održan 16. aprila 2017. godine, bit će, bez sumnje, će biti u znaku pobjede ustavnih reformi i masovnog povjerenja građana politici predsjednika Recep Tayyip Erdoğana. Referendum se očekuje sa velikim nestrpljenjem, pažnjom, podrškom i oduševljenjem u Sandžaku i kod muslimana koji žive u Republici Srbiji. Sandžaklije kao dosljedni i vjerodostojni osmanlijskoj kulturi i tradiciji i kao pripadnici islamskog vjerozakona koji je također zajednička neraskidiva spona vide u Republici Turskoj kao i u partiji velumnom predsjedniku Recep Tayyip Erdoğanu. Uzor i primjer koji treba slijediti i podržati. Ovom prilikom želim bi da zamolim sve prisutne koji imaju familiju i rodbinu u Turskoj da ih pozovu i da podrže ovaj referendum. Evet. Ako ništa drugo, za naš Hata koji živimo ovdje u Sandžaku. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Dolu testi.
Grazie, grazie.